Ljudi, kakav ludi dan za Bitcoin. Ja sam na putu, sve sam ispratio danas što se događa po putu. Međutim, imam za vas jednu informaciju. Ako imalo pratite kriptovalute i kripto teme, to ste već otkrili, ali velika je mogućnost da mnogi to ne znaju. Pa ćemo se kratko baviti s tim. Ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Pozdrav svima ako pratite kriptovalute i kripto teme, da postanete subscriber, pravo je vrijeme, svaki dan pratimo ovdje najnovije vijesti, informacije iz kripto svijeta i bit će mi drago da nam se ovdje pridružite, vjerujte mi, na najjače ćemo ispratiti sve ovo što se događa i tek što će se događati u ovom kripto svemiru. Uključite se u raspravu, prokomentirajte temu, uvijek se dolje uključite, dajte neka svoja mišljenja, dajte jedan jedini like i tako ćete podržati razvoj ovog kanala. Tema će biti kratka, nećemo dugo, bavit ćemo se malo sa Bitcoinom. Ne znam koliko vas prati cijelu situaciju oko Bitcoina i što se događa. Najčešće ono što se prati, najčešće što početnici prate, to su isključivo cijene. Gdje je Bitcoin skočio, gdje je Bitcoin pao, kako Bitcoin cijena izgleda, šta se događa i tako dalje. Malo ko se bavi makro slikom, malo ko se bavi mikro slikom, malo ko se bavi bilo kakvom slikom. Ljudi najčešće trguju sa narativom, misle Bitcoin će ići gore u nebo, onda kupe, pa cijena malo padne za 2-3%, pa prepadnu se da će otići sve u minus, da će propast, pa prodaju, pa izađu i kažu Bitcoin je jedna velika prevara. Međutim, ne znam koliko vi kupujete Bitcoina i kako vi kupujete Bitcoina i kada kupujete Bitcoina, procurio je podatak na mnogim današnjim medijima, na mnogim stranicama koje prate cijelu ovu priču. Znači, danas cijeli dan neki kit je kupovao Bitcoin, ali znate kako je kupovao frajer? Svaka 3 sata kupovina 15 milijuna dolara. Onda pričeka 3 sata, onda opet 15 milijuna dolara kupovina. Onda pričeka 3 sata, 15 milijuna dolara. Pa opet 3 sata, 15 milijuna dolara. Znači, netko nešto zna, neko nešto igra neku igru, neko neke informacije ima ili neko napravio neke analize ili nemam pojma što. Uglavnom, netko je procijenio očito da mu se po svim ovim cijenama ovdje isplati kupovati taj Bitcoin i taj netko nije htio to napraviti odjednom da ne pomete sve žive ordere. Očito nije to mogao nabaviti OTC kupovinom negdje ispod stola. Očito je to radio na tržištu, ali barem donekle htio ispasti, izrazim, neprimjetan, pa je to kupovao svaka 3 sata po 15 milijuna. Međutim, neki motherfucker opasno kupuje. Danas je cijena išla tu gdje je, pa se opet malo vratila, pa ovo, pa ono. Pa sad ta glasina da će sutra SEC prihvatiti Bitcoin Spot ETF, pa da će to biti samo uvod, pa da će prihvatiti svih 12 zahtjeva, pa onda glasine, čak i ako ne prihvate sutra, u 12. mjesecu smo na 90%, kao šanse su 90% u 12. I onda uvijek je opasno trgovati s tim narativom, opasno je igrati se tradera, opasno je donositi procjene, longat, shortat i tako dalje, ako niste iskusni, tako da, što se mene tiče, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet. Međutim, ljudi, ako se želite igrati tradera, a jednostavno niste iskusni u tome, možda je najbolje da preskočite sve ove vijesti, ovakve vijesti, da se bacite na onaj dobri stari DCA, da dokupljujete, barem ste dugoročno sigurni. Ovako upuštati se u neke prognoze na ovakvom tržištu, kad mnogi veliki igraju svoje igre, je jako opasno. Mi smo imali vijest prije desetak dana, kad je ono bilo, kad je na Binance došlo 570 milijuna dolara. Pa cijena je eksplodirala za nekoliko tisuća dolara nakon nekoliko sati. A sad smo imali nedavno vijest prije 30 dana, 4 dana, kad da je došlo 1 milijarda i 300 milijuna dolara. Nismo imali eksploziju. 1 milijarda i 300 milijuna dolara. Nismo imali eksploziju. Prošlo je dan, dva, onda je došla vijest da je Tether isprintao novih 1 milijardu dolara USDT-a. Pa su svi očekivali isti dan. Nismo imali eksploziju. Prošlo 48 sati i sad imamo ovu eksploziju. Tako da moja procjena ovdje da se ovo samo veliki malo igraju nekih svojih igara, da ovo što se sada događa, ovo što skače, sigurno nije, zato jer je vaš kolega Pero s posla odlučio, on i žena, da ovaj mjesec izdvoje 100 dolara od primanja, od plaće, pa da stave u Bitcoin. Taj novac u Bitcoin još nije krenuo, a uskoro hoće sigurno. Ja to čvrsto vjerujem. Pogledajte još videa tu na kanalu ako još niste, pretplatite se, dajte neki like, dajte komentar na ovu temu i vidimo se uskoro.